prije, točno! 24 godine! 24 godine? 24 godine, da, da. Ok, prije 24 godine postojao je jedan div... Boljk! I njegov mlađi brat... Koji se zvao Boljk i... Č! Boljkić! Boljkić! Ovako je sinoć Tim Bajke kroz priču i dramsku igru zajedno s djecom kojom je namijenjen otvorio vrata Oljkograda. Sjajno je to mjesto u kojem vladaju dječje predstave, priče, bajke, crtići, lutke i pjesme i tko ga jednom posjeti uvijek se rado vraća. Oljkograd je ove godine dom i najmanjeg kazališta na svijetu, a koje je jučer također imalo svoje premijere. Pa vi ne možete pjevati tu pjesmicu, stvarno. Ovo je naše kazalište i mi možemo što god hoćemo. Dobro, onda ćemo s njima pjevati, ha? Može. E pa ide ovako. Pjevaj! Pjoj, dobro. Kad si sretan, lupi dlanom ti od lan. Vidiš da možemo pjevati. Sretan, lupi dlanom ti od lan. Dio otvorenja Oljkića bilo je i otvorenje izložbe ilustracije uz festival slikovnice Čuvari priča Nova zemlja počinje s vama. Već dugi niz godina gradska i sveučilišna knjižnica u Osijeku organizira festival slikovnice. Najbolji hrvatski ilustratori i iz inozemstva zapravo dolaze, gostuju, organiziraju radionice, a evo, uvijek je dio Oljka ova prekrasna izložba koja je postavljena u našoj galeriji kulturnog centra i koja se može doći pogledati. Bogati program ovogodišnjeg Oljkića nastavlja se i sljedećeg tjedna i to zanimljivim predstavama za najmlađe. Oljkić nastavljamo sa jednim gostovanjem. Lutkarsko kazalište Mostar nam stiže u goste. Predstava Utopija zapravo osječkog redatelja Vanje Jovanovića. Recimo to je predstava za uzrast 10+ i evo, bit će održana u dječjem kazalištu Branka Mihaljevića u Osijeku. Tako da evo, pozivamo zapravo naše mlade kulturnjake da si preuzmu ulaznice u dječjem kazalištu i da dođu pogledati predstavu. A Osječko dječje kazalište na Oljkić donosi nekoliko svojih premijera. Premijera predstave za djecu Postolari vrag u režiji Marija Kovača 10. i 11. srpnja. I evo, veselimo se zapravo ono, novoj produkciji, novoj predstavi koja će biti postavljena na osječkoj sceni i evo za generacije koje dolaze. Ovogodišnji Oljkić ima još nekoliko gostovanja dječjih predstava. Među ostalim gostuje i gradsko kazalište Virovitica, a izvešće predstavu osječke redateljice Sare Lustig, bajka Sva od šećera. Biće tu i još pričaonica u izvedbi tima bajke, a Oljkić donosi jednu predstavu za bebe. 24.8. krajem kolovoza, Tuk Tuk Filomel, zapravo to je jedna francuska kazališna družina, ali s obzirom da je predstava za bebe i pošto je neverbalna, svi će shvatiti o čemu je riječ, odnosno... Veselimo se zapravo da evo proširujemo stalno tu nekakvu bazu i djece i publike i na taj način evo razvijamo i privlačimo ih. U kulturnom centru u okviru Oljkića subotama prije podne prikazivat će se i sinkronizirani animirani filmovi za najmlađe i to uz besplatne kokice.